Dobar dan svima. Moje ime je Mateja Jurić i radim kao patronažna sestra u Domu zdravlja Zagreb centar. Pa evo, u suradnji sa liječnikom obiteljske medicine Hrvojem Jurlinom u veljači 2017. godine proveli smo istraživanje upravo o međuprofesionalnoj suradnji između liječnika obiteljske medicine, sestara iz ambulante obiteljske medicine i patronažne službe. Sudjelovalo je 119 ispitanika, od toga 40 liječnika obiteljske medicine, 43 patronažne sestre i 36 kolegica iz ambulante obiteljske medicine. Što se tiče liječnika i patronažnih sestara, njih smo podijelili u dvije skupine. Htjeli smo vidjeti da li će biti kakva razlika s obzirom na dob, odnosno iskustvo. Kolegice iz ambulante smo zadržali u jednoj skupini, s obzirom da su to većinom kolegice sa dugogodišnjim iskustvom i u prosjeku su imale 21 godinu radnog staža. Koristili smo nenamjenske upitnike, otvorena i zatvorena pitanja, te pomoću Likert skale procjenjivali zadovoljstvo. Što se samih rezultata tiče, odnosno zanimljivosti, liječnici druge skupine, odnosno sa više iskustva, su zapravo zadovoljniji sa suradnjom s patronažnom službom, ali i sa kolegicama iz obiteljske ambulante. S druge strane, bilo im je postavljeno pitanje iz kojih razloga su kontaktirali patronažne sestre u zadnjih mjesec dana i većinom su se izjasnili da su to neki posjeti kroničnim bolesnicima ili procjena za kućnom njegom. S druge strane smo patronažnim sestrama postavili pitanje što sve obavljaju u djelokrugu svoga rada, što je naravno puno opširnije i stoga se da iščitati da liječnici zapravo nisu upućeni u djelokrug rada patronažne službe. Što se tiče patronažnih sestara, također kolegice s više iskustva su zadovoljnije komunikacijom i suradnjom, kako sa liječnicima, tako i sa sestrama iz obiteljske ambulante. Što se kolegice iz obiteljske ambulante tiče, one su podjednako zadovoljne sa suradnjom s objema skupinama, no podatak koji evo bih htjela predstaviti, iznijele su da u prosjeku dnevno obave 30 pacijenata samostalno, što nažalost ne mogu nigdje evidentirati i tu se postavlja pitanje na koji način i kako to zapravo postići. Evo ga, što se toga tiče, zaključak bi bio da su sve skupine složne, da postoji još uvijek prostora za napredak kako u komunikaciji, tako i u suradnji. A ja bih se još samo nadovezala. Moje mišljenje je da bi trebali raditi na dvosmjernoj komunikaciji, prvenstveno s liječnicima. Nailazimo na problem, recimo, mi odradimo svoj dio, izađemo na teren, obavimo kućnu posjetu, procjena za kućnom njegom, ali nemamo povratnu informaciju što se dalje dogodilo s tim pacijentom, da li je njega pokrenuta ili ne. Evo, toliko od mene. Hvala.